posljednje vrijeme sve su češća pitanja u smislu je li organizacija života u naseljenim mjestima bolja sa mjesnim zajednicama ili bez njih. U potrazi za ovim pitanjem put nas je odveo na rub općine Lukavac u najudaljeniju mjesnu zajednicu u Jaruške Gornje. Danas ova mjesna zajednica, zahvaljujući projektima koje je finansirala općina Lukavac, spada u red razvijenih mjesnih zajednica. Kad je u pitanju infrastruktura na području mjesne zajednice Gornje Jaruške, mi smo sa putevima već asfaltirali otprilike 80% putnih komunikacija. Tu smo otprilike zadovoljni i u razgovoru sa načelnikom kažu da je dogovorena i rad ovog puta putne komunikacije Jaruške Orahovce. Imamo mrežu za struju jako dobro urađenu i nemamo tih problema koji su nas pogađali u ranijim godinama kad je opterećenje, otprilike kad su nove godine i kad dolazi do ispada tih kvarova na elektromreži. Uvijek su isključivali prvo nas i tako smo mi novu godinu znali dočekati u mraku, a sad u zadnjih 5-6 godina to se ne dešava. Kanalizaciju smo uradili, 80% mještana ima kanalizaciju, koju radili smo je otprilike po zaseocima. Mi po povratku posle rata radili smo prvo kanalizaciju, pa tek onda radili kuće. I tako danas da komšija s komšijom manje ima problema kad se u pitanju voda, otpade, vode i tako dalje. Kad je u pitanju voda za piće, Jarušćani mislim da spadaju u red građana prvog reda sa snabdijevanjem pitke vode. Ali u nas je zaista pitka voda, a kojom pojedini čak i zaljevaju bašte preko ljeta, ali da se nije desilo ove godine, ni prošle, ni pretprošle, da mi jedan dan, jedan sat da smo bili bez vode, uvijek smo bili snabdjeveni vodom. Ukidanje područnih škola koje je bilo aktivno u posljednje vrijeme sa posebnom pažnjom pratili su u mjesnoj zajednici Jaruške Gornje, ali i u drugim mjesnim zajednicama općine Lukavac. Podsjećamo, male područne škole u selima u posljednje su vrijeme sve češća tema rasprava uposlenika u prosvjeti, ali i ljudi koji žive u tim selima. Ima naime mišljenja da ih treba ukinuti, a djecu prevoziti u matične škole. Dakako, mještani Jarušaka Gornjih protive se bilo kakvom ukidanju područnih škola jer smatraju da je to još jedna mjera zatiranja života na selima u kojima živi sve manje ljudi. Jaruške imaju osnovnu školu do 4 razreda. I tako i ja sam išao u tu školu i sve te generacije ranije, s tim što je u prošloj godini bilo nagovještaja da će doći do ukidanja područnih škola. A ukidanjem područnih škola bila bi zatvorena i naša škola. I onda u razgovoru dole sa opštinskim strukturama mi smo imali ne samo Jaruške nego sve druge mjesne zajednice koje isti problem imali, smo razgovarali, iznosili svoje argumente zašto to ne bi trebalo da se ugasi. Jer jedan učenik koji u Jaruškama pohađa četverogodišnju školu, recimo prvi razred koji ide drugi, dijete nije spremno da od kuće do škole ide samo. Svugdje to vodi roditelj godinu dana najmanje u školu i povratak iz škole. E kad bi se zatvorila ta škola, u nas bi jedan roditelj bio vezan i obavezan za školovanje dijeta 2 godine najmanje, dok ne bude spremno 6 km sa prevozom ode u školu i vrati se. Jer dijete od 6 godina, sad sa 6 godina se kreće u školu, nije spremno ni u jednom prevozu da od 10 djece, 15 da sjede smjerom, svaki put bi se desilo neki slučaj, neko bi dijete ustalo nemjer ili bilo bi tragedija, možda bi i djeca imale povreda i tako. I drago mi je što nije došlo do zatvaranja i mislim da ne treba zatvoriti školu dok god i jedno dijete ide u školu da bude u svim mjesnim zajednicama škole. Zbog svog specifičnog geografskog položaja, Jaruške Gornje su jedno od naselja u općini Lukavac u kojoj zima prva pokucana vrata. Najčešće snježni pokrivač bude visine oko 1 metra. Kako smatraju u vijeću mjesne zajednice Jaruške Gornje, zimska služba općine Lukavac trebala bi biti stacionirana upravo u Jaruškama Gornji. Jaruške su smještene na visinskoj koti sa 600 metara nadmorske visine. I gledajući, barem mi to odavde vidimo, a to vide i oni odozdo, da prvi snijeg koji pane na opštini Lukavac je na Vijencu, znači mjesna zajednica Jaruške. I kad je u pitanju zimska služba, trebala bi da kreće s Vijenca,
jer snijeg koji prvi pane, on je pao već na vijencu i da krenu sa čišćenjem svijenca, dok dođu dol do gnojnice, tamo mam je idol malo pošaralo, njemu je vrijeme opet onda da dođe svijence. Do sad smo imali različitih situacija kad je u pitanju čišćenje snijega. Putne komunikacije su dosta važne za život i rad svakog građana, tako i mjesne zajednice Gornje Jaruške. Kad je putna komunikacija zakrčena, znači čovjek ne može otići na posao, ne može raditi svakodnevne sve poslove, ne može onaj ako ga zaboli, ne može ga odvući. I tako zamolio bi da i u narednom periodu imaju obzira prema Jaruškama kad je u pitanju čišćenje snijega sa kolovoza.